Poštovani gledatelji, pratite Blic vijesti Libertas televizije. O projektu brze ceste govori se toliko godina da mnogi smatraju da se nikad neće ni realizirati. Međutim, napravljene su studije izvodljivosti i studije utjecaja na okoliš, tako da se projekt ipak pomiče. O svemu mišljenje imaju i stanovnici Mokošice. Nikako da ne prolazi. E, ovo je ljepota da ovo neko uništi. Bože, sačuvaj. Kritično jest. Mislim da ne bi trebali bi to zaobići. Najavljena trasa brze ceste svakako je uznemirila stanovnike rijeke Dubrovačke koji poručuju da će se boriti do zadnjeg daha da se ne ostvari. Smatraju da postoje alternative, a da je izabrana trasa potencijalno jako štetna. O tome u emisiji na dnevnoj bazi govori stanovnik Komolca Marin Pavlović. Zna se da je vodocrpilište, odnosno da građani grada Dubrovnika piju vodu iz takozvanog sifona. Znači, to što dolazi iz krša ide 64 metra ispod zemlje i vraća se natrag. Znači, cijelo to područje, šire područje izvora, treba biti zaštićeno i dijelom je zaštićeno i oni tu da provode tu brzu cestu, a da ne govorimo o akcidentnim situacijama, ne daj Bože, prevrtanja neke cisterne ili bilo čega, onaj kemikalijama i tako dalje. Znači, svjesno ugrožavaju 50.000 stanovnika ovoga grada i šireg područja. Tako da mislim da je to stvarno apsurdno da se to radi. Nakon što je gradonačelnik više puta u javnom prostoru rekao kako ne želi komunicirati samo sa predstavnicima nego sa svim stanarima, provjerili smo u kojoj fazi dogovor oko izgradnje etaže za parkirna mjesta stanara Karingtonke. Izgradnju bi sufinancirao grad Dubrovnik, međutim stanari još nemaju jasan odgovor jer se nakon nekoliko dopisa još nisu sastali sa Frankovićem. Grad Dubrovnik uspješno se prijavio na poziv za urbana područja za provedbu mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja u financijskom razdoblju 2021-2027. putem kojeg će Dubrovnik i okolne općine imati na raspolaganju 22 milijuna eura za realizaciju strateških projekata. Odlukom Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije urbano područje Dubrovnik s gradom Dubrovnikom kao gradom središtem te općinama Dubrovačko primorje, Župa Dubrovačka i Konavle kao sastavnicama uspostavljeno je u srpnju 2021. Široki spektar mogućih investicija obuhvaća i nabavu ekološki prihvatljivih vozila i voznog parka te ulaganja u zelenu infrastrukturu, pa se među prijavljenim projektima ističu i projekt rekonstrukcije parka u Pilama, prostora oko platana na Brsaljama kao i parka Gradac, čime bi se ozelenio i potpuno krajobrazno preuredio prostor od Pila do Boninova. Policija javlja kako je uhvatila i kazneno prijavila muškarca zbog preprodaje droge. U jutarnjim satima zatečen je s digitalnom vagom i marihuanom. Policijski službenici postaje granične policije Gruda su u jutarnjim satima 15. veljače u Cavtatu zatekli 42-godišnjaka koji je sa sobom imao digitalnu vagu i PVC vrećicu s 353 grama marihuane. Muškarac je uhićen i doveden u prostorije policije gdje je kriminalističkim istraživanjem utvrđeno kako je pronađena droga bila namijenjena daljnoj preprodaji konzumentima te vrste droge. Pronađena droga i digitalna vaga su uz potvrdu oduzeti, a 42-godišnjak je kazneno prijavljen za kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i promet drogama. U posljednja 24 sata zabilježeno je 79 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 539. Među njima je 258 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 7 pacijenata. Preminule su 4 osobe. U samoizolaciji je trenutno 312 osoba. Vaterpolistima Juga Adriatic osiguranja sutra u 19 sati u Gruž stiže berlinska momčad Spandau. To je osmo kolo Lige prvaka, a ujedno i prva utakmica drugog dijela sezone Lige prvaka. Pitali smo trenera i igrače jesu li spremni za sutrašnju utakmicu. Pa s njima smo odigrali jednu relativno lošu utakmicu s naše strane. Dosta stvari bi trebali promijeniti. Nadam se da ih hoćemo, nećemo biti kompletni, igramo bez našeg prvog beka Biljake, ali nadam se da ćemo to uspjeti kompenzirati sa nekim drugim igračima. I ostatak dana pretežno vedro, vremenska prognoza.
Danas u većini krajeva pretežno sunčano, mjestimice uz umjerenu na oblaku, na sjevernom Jadranu mjestimice više oblaka, vjetar uglavnom slab, tek ponegdje umjeren jugozapadni, a duž Jadrana jugoistočni, najviša dnevna temperatura uglavnom od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 15, Župa Dubrovačka i Cavtat 13, Gruda 12 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Ploče, Ston, Metković 12, Trsteno 14, Mljet 11, Lastovo 13 Celzijevih stupnjeva. Sutra u većini krajeva također djelomice sunčano, promjenjivo, a na sjevernom Jadranu mjestimice i povećanu na oblaku. Ujutro lokalno magla, vjetar slab do umjeren jugozapadni i zapadni, na moru u prvom dijelu dana jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 10, najviša dnevna od 12 do 17 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim Blic vijestima. Svakako budite s nama i u našoj središnjoj informativnoj emisiji u 17.30. Do tada hvala na pozornosti i doviđenja.